I dok broj evidentiranih na zavodima za zapošljavanje iz dana u dan vrtoglavo raste, postoje i oni koji se bore protiv nezaposlenosti. Svijetli primjer je Prirodno-matematički fakultet u Sarajevu. Oni svake godine zapošljavaju najbolje studente. Ove godine zaposleno je 5 studenata, a još 2 uskoro će svoja znanja prenositi mlađim generacijama. 28-godišnji Elmedin Selmanović najmlađi je docent na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu. Po završetku doktorskog studija u Engleskoj vratio se u domovinu i danas uspješno znanje prenosi na mlade studente. Sa mladim je uvijek zabavno raditi, to je uvijek dinamičan posao i ja se ne osjećam nešto puno stariji od njih, tako da je taj odnos dosta prijateljski i zaista mi je zadovoljstvo predavati i prenositi svoje znanje. Posebnu pažnju pridaje praktičnom segmentu nastave. Pogotovo uživam u laboratorijskim vježbama kada se nešto radi praktično i kada pristupimo recimo nekom konkretnom problemu na početku i onda na kraju tog predavanja ili časa imamo riješen problem i to je onako uvijek ispuni i mene i studente jer vide da mogu postići nešto. I Franjo Šarčević, jedan je od 7 najuspješnijih studenata koji će biti dio nastavnog procesa. Matematika je njegova ljubav još od srednje škole. Studentima je pokušava učiniti zanimljivom i jednostavnom. Snalazim se vrlo dobro i možda je to zapravo moj jedini pravi talent. Ostalo mogu pripisati radu i zalaganju. Znači možda jedini pravi talent, ta sposobnost komunikacije s ljudima i prenošenja ljudima onih stvari koje znam na način na koji oni mogu to da shvate. Čovjek koji vjeruje u mlade kadrove, dekan Prirodno-matematičkog fakulteta, tvrdi da oni još uvijek nisu dovoljno iskorišteni, a imaju ogroman potencijal. Tehnološki razvitak svijeta neće oprostiti nikada nama ukoliko ne budemo išli u korak sa svijetom, a sami ćemo ispaštati. Snage bi, tvrdi Škrijelj, u narednim godinama trebalo usmjeriti na dugoročno isplative investicije, mlade obrazovane kadrove kojih našoj državi nikad nije nedostajalo. Ajla Alihodžić, N1, Sarajevo.